Gradonačelnik Belgoroda je izjavio da je zračna obrana aktivirana tijekom noći i da su se u gradu čule eksplozije. Četiri osobe su izgubile život dok je više objekata uništeno. U tijeku je istraga čiji je cilj utvrditi što se točno dogodilo. Pojedini ruski političari otvoreno upiru prstom u Ukrajince uz poruke da su gađali civilno područje i da za to moraju snositi posljedice. Zanimljivo je da Ukrajinci u posljednja 72 sata ističu kako Rusi gađaju civilne mete u Ukrajini, poput trgovačkog centra u Kremenčuku i projektilskih napada na Odesu, u kojima je poginula 21 osoba. Znamo da humanitarne organizacije od početka sukoba ponavljaju kako obje strane moraju učiniti sve što mogu kako bi se izbjeglo gađanje civilnih područja.